Udruga branitelja specijalne policije Baruni provodi jedan vrlo zanimljiv projekt već nekoliko godina o tome što znaju učenici srednjih škola o Domovinskom ratu. Idemo predstaviti i moje današnje goste. S nama je tajnik udruge Radmir Pavlović, tajnik udruge specijalne policije Baruni. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na poziv. S nama su i dvije učenice srednjih škola iz Zlatara. Ja vas lijepo molim da nam se predstavite našim gledateljima. Ja sam Marta Progovečke. Ja sam Tamara Ožbolj. I s njima je došla njihova profesorica Snježana Švaljek. Lijepi pozdrav, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama. Idemo prvo, evo, jedan je muški, a on će nam onda ispričati. Gospodine Pavlović, dakle, koliko godina se provodi ovaj projekt, Udruga specijalne policije Baruni, koliko, i što je cilj ovoga projekta? Znači, projekt se provodi od 2013. Znači, promicanje istine o Domovinskom ratu, znači, to je, sastoji se od predavanja u školama osnovnim i srednjim, znači ne samo srednjim. Ovo je likovno-literarni natječaj, provodimo od 2014. znači kontinuirano. Tako se tih inače i u školama kad predajete. Pa, da. Šalo na stranu, dakle, to je likovno-literarni natječaj promicanja istine o Domovinskom ratu. Da. Ove godine je također, odnosno prošle godine je također završen natječaj, odnosno provedena je projekt. Vrlo zanimljive podatke imate. Pa da, ove godine, znači svaka godina kontinuirano se povećava broj škola, broj učenika, broj radova, kvaliteta radova je sve veća jer i mentori njihovi paze na tu kvalitetu, znači više ne šalju na natječaj radove koji sami po njihovoj procjeni nisu dovoljno dobri, tako da stvarno je sve teže odabrati te radove za nagrađivanje, a onda još između ostalih izabrati one koje ćemo izložiti. Svaka godina je tradicionalno drugog utorka u drugom mjesecu je završnica projekata, znači jednog i drugog, svečanom dodjelom nagrada, priznanja, zahvalnica svim, znači, sudionicima, nagrađenim učenicima, njihovim mentorima, nastavnicima, povijesti, školama, onima koji su pružili pomoć, znači, i otvorimo izložbu, postavimo izložbu, znači, tih 60 radova koja će biti otvorena. Mm-hmm. A recite nam još kada će to biti, dakle, drugog utorka? Sljedeći utorak, znači, 11. veljače u 16 sati popodne. Znači, u Zlataru? U Zaboku, u gradskoj knjižnici Ksaver Šandor Žalski u Zaboku. To ćemo još jednom ponoviti za kraj. Tamo će biti naša ekipa i vidjet ćemo snimiti, naravno. A profesorica Švaljak, vi zapravo pripremate učenike, je li tako? Da. Znači, naša škola je već 5 godina aktivno uključena u... To je gimnazija, je li tako? To je srednja škola Zlatar. Znači, imamo gimnazijske i strukovne smjerove. I u principu već 5 godina aktivno sudjelujemo. Gospodin Pavlović dolazi u našu školu najčešće do 4. razreda gimnazije, odnosno 2. ili 3. razrede strukovnih škola i obično se družimo 2 sata na predavanju kojima učenicima približi zapravo Domovinski rat. Iz prve ruke, ali tako je. Tako da u principu jako smo zadovoljni našom suradnjom, a nadam se da je gospodin Pavlović isto tako zadovoljan. Učenici na kraju rješavaju neke evaluacijske listiće gdje iskazuju svoje zadovoljstvo i koliko sam ja primijetila, uglavnom su vrlo, vrlo zadovoljni predavanjima, zato jer predavanja su stvarno prilagođena dobi učenika, neposredna. Gospodin Pavlović je bio u ratu, a i brojni roditelji naših učenika su isto tako bili branitelji, tako da su zainteresirani. Predavanja su zorna. Ako ste vidjeli fotografije, da. Znači gospodin obično dolazi, donese još i zolju i nešto od one opreme koja oduševljava učenike u srednjoj školi, pa pretpostavljam da su još više oduševljeni učenici u osnovnim školama. I uglavnom su strahovito pozitivne reakcije. Pozitivne su reakcije i roditelja i učenika. A evo sad ćemo čuti iz prve ruke što kažu učenice. Na koji način ste se vi uključili? Evo, ja se uključila na poticaj profesora iz povijesti prvu godinu, a zatim me je iduću godinu već i dalje poticala prisutna profesorica Švaljek. I nekako na taj način sam mogla izraziti svoje crtanje, a i neki svoj doživljaj Domovinskog rata. Kroz literarno, odnosno likovne radove ste se izražavali, tako? A kolegica Tamara je kroz
Literarni dio. To je literarno likovno natjecanje. Pisanjem, nakon predavanja imali ste inspiraciju, jesi imala, je li tako, Tamara? Ili? Da, mislim, mene je u stvari prvo da se uključim u natječaj potaknula Marta, a onda nakon prošle godine sam se odlučila i ove godine uključiti i jednostavno izraziti ono što, kako mi to doživljavamo, kako ja to doživljavam. Kroz pisanje, kroz tekstove? Napisala sam dvije pjesmice na kajkavskom narječju. Mm-hmm. Da se jer možemo čuti bar jednu. Evo, imam prošlogodišnju. S povesti jednoga branitelja. Zbogem, zbogem, mati, već me zoveju, moram iti, srce bom dal za Hrvatsku. Slove mi zlatni, ime bom mi pisale, na polju kmičnem srce mi je stale. Zelena trava na grobu mi stoji, ne zna moja mati da mene više ni. Evo, za taj raz si i nagrađen, je li tako? Prvo mjesto prošle godine. Prvo mjesto prošle godine, lijepa, lijepa pjesma. Ali to nije jedina nagrada. Je li to samo jednu nagradu od kad sudjeliš? Ove godine sam četvrto mjesto osvojila. Dakle, ima toga, nagrada za nagradom svake godine. A što kaže Marta? Ja sam za likovni rad također si nagrađena. Da. Ajde malo da čujemo, da naši gledatelji znaju. Nemojte mi biti samo zatajne, to je vrijedno spomena i svakako vrijedno da potaknemo i druge učenike i druge škole da se aktivno uključe u ovakva natjecanja. Prvu godinu kada sam sudjelovala, tada sam osvojila četvrtu nagradu. Onda prošle godine sam prvu nagradu osvojila, a ove godine je gospodin Pavelić rekao kako sam zaslužila neku posebnu nagradu. Dakle, to više ni nagrade nisu same po sebi, ove klasične dovoljne, to mora biti nešto. A što je bilo, čemu se radi? Koji je to bio likovni rad? Za ovu godinu ili? Za ovu godinu, za posebnu nagradu. Sva tri rada, znači, koja su do sad sudjelovala u natječaju, ćemo izložiti po prvi put, znači, inače izlažemo samo radove koji pristignu na natječaj ove godine, odnosno prošle. Ove godine njezine radove ćemo, znači, izložiti sve i dobit će jednu poticajnu nagradu, pošto je četvrti razred, završava školu, znači ona više neće sudjelovati u natječaju, ali nadam se, evo ga, da će imati puno uspjeha dalje u životu, nešto na kao, tom. Kao maturantica, jel? Dakle. Još možemo saznati što ćemo nakon mature. Još nije 100% sigurno, ali vjerojatno učiteljski ili likovna akademija. Evo, lijepo. Dakle, nastavi se baviti pedagoškim radom ili likovnim, svejedno. Lijepi pozivi, lijepa zanimanja. Gospodine Pavlić, ali ja vas molim da nam kažete zapravo ove vaše vrlo zavidne podatke o tome koliko je učenika, koliko škola, koliko je sudjelovalo do sada u ovim vrijednom natjecanju. Znači, samo u prošloj godini kroz jedan i drugi projekt je prošlo oko 1500 učenika, 28 škola, 30 i nešto mentora je uključeno. U Krapinsko-Zagorske županije. Znači, isključivo Krapinsko-Zagorska županija. Kroz svih ovih 6 godina provođenja likovno-literarnog natječaja stvoreno je negdje oko 1000 radova, nešto manje od 1000 radova. Gotovo 6-7 tisuća djece, znači u dobi od 14 do 18 godina je sudjelovalo u tome. I pitali ste prije koji nam je cilj. Cilj je da ih potaknemo na samostalno promišljanje, razmišljanje o Domovinskom ratu bez potrebe i bez navođenja da bubaju nepotrebne činjenice. Danas možete doznati gotovo sve podatke o bilo čemu na internetu i gotovo stvarno nema potrebe da im ja glumim profesora. Ja im govorim ono iz duše, iz srca, ono što smo prošli, ono što mogu provjeriti. Neću im reći niti jednu stvar koju će možda negdje kad izađe van, neko će reći ovaj ti je lagao. Nema potrebe za to. Jer tada ću napraviti nekakav kontraefekt. Od toga neće biti nikakva koristi i u ludu sam potrošil sve to vrijeme. Ti mladi ljudi, nema poticanja na mržnju, nema poticanja na negativnosti, nema poticanja, nego naprosto ono što je se doživjelo, što se proživjelo iz prve ruke. Sudjelujete vi, tko još uz vas? Najčešće sam sam. Sudjelujete u ovo? Znači, u pripremi mi pomažu kolege iz udruge, znači, ali predavanja, ljudi imaju i svoje obaveze, teško je to uskladiti. Ja sam se nekako ono volonterski uključila to praktički 24 sata na dan. Evo vidimo, rezultati su zaista hvale vrijedni. Profesorice Švaljek, s vašeg pedagoškog stajališta, koliko su ovakva predavanja neposredno, dakle bez onih, kao što smo rekli, činjenica ili čuli smo da su jako puno privlače mlade ljude, da su
vidimo i po ovim brojevima, brojkama da su itekako uključeni. S vašeg stajališta kao profesorice koja jako dobro poznaje ta mlada bića, koliko su ova predavanja prihvatljiva i koliko su zapravo korisna? Definitivno su vrlo korisna jer učenici, ja naravno pristupam prema planu, programu, to su uzroci rata, tijek rata, znači a na ovaj način dobiju još onako jednu efektivnu stranu, zapravo netko ko je stvarno bio u ratu, ko je doživio i probleme i hladnoće, velike hladnoće na Velebitu koje ja nisam doživjela, netko ko zna kako je biti, ne znam, u neprekidnom strahu, bez hrane, znači dobiju stvarno jednu sliku stvarnog rata. I mislim da je stav gospodina Pavelića izrazito tolerantan i doista mislim da su učenici, evo, svaki put nakon završetka predavanja doslovce su, vidi se da su zadovoljni. Vi onda vidite njihove reakcije, znate, možete... Po izrazu lica, po reakcijama, po rečenicama i svaki put je uglavnom ono super. Ocjena 5. Da. Ocjena 5. I gospodin Pavliću i njima ocjena 5. Još bih vas htjela pitati, kao profesorica povijesti koja je već dugo vremena sa mladim ljudima i prevedajete povijesti u osnovnim i srednjim školama. Samo u srednjim. Po vašem mišljenju, koliko je ovaj najnoviji dio hrvatske povijesti, bez velikog odmaka, ali evo 29, odnosno 30 godina, koliko je on po vama inače zastupljen u udžbenicima povijesti? Pa, kakva je vaša ocjena? Kakva je vaša procjena s obzirom na dosadašnja predavanja i s obzirom na ovo što organizirate? Prema dosadašnjim planovima, programima, to je malo. To su vam 2-3 sata zapravo kod strukovnih, čak 1 sat u godini, što je stvarno malo. Međutim, postoji jako puno projekata u koje se uključuju škole, posebno naša. Znači, osim suradnje s udrugom Baruni, mi već niz godina sudjelujemo i na onom natjecanju Ponos domovine. Znači, tu se isto uključujemo, što motivira učenike. Jer jednostavno veseli ih kad mogu nešto više saznati, sami traže podatke, javljaju se i to je ono što želimo zapravo pobuditi kod njih interes. Da. Na jedan plastičan način, na jedan izravan način samih sudionika. Marta i Tamara, i za jedno i za drugo pitanje, koliko vama zapravo kao učenicama, mladim curama, 17-18 godina, koliko vam je, recimo, ovo što je rekla profesorica povijesti, slobodno možete reći pred njom, ovo što je knjiški napisano ili neko tko vam to plastično, direktno, izravno prenosi. Koliko je to po vama bolje, recimo, uz naravno i ove konkretne činjenice iz udžbenika? Definitivno, kad netko dođe, neko to uživo u stvari objasni, kad se možda maknute neke stvari od kojih se ne vidi ono bitno, ne vidi se ona cjelina, to dobivate drugačiji doživljaj, dobivate osjećaj kod da se tomu bliže. To je ipak neke naše približe taj dio povijesti, je li tako? Da, opipljivije, stvarnije se čini. Marta, što ti kažeš? Pa, na satu učimo činjenice, datume, a ovako kad imamo predavanje, ipak je bolje kada iz prve ruke saznamo, znači njihove doživljaje, kako su oni to doživjeli. I puno nam je bolje jer možemo se možda poistovjetiti na neki način ako si zamislimo. Dečkima koji su i curama koji su možda vaše dobi išli domovinski rat i to je ono zapravo što treba cijeniti i o čemu treba razmišljati kroz literarne i likovne radove. Gospodine Pavelić, što dalje smjerate, što dalje planirate? Vidimo da je ovo jedan vrlo zahtjevan posao koji vam dobro ide. Pa ja vjerujem, evo ga, kad smo krenuli s tim projektima nismo očekivali da će toliko uspjeha biti, iako smo od početka krenuli ozbiljno. Znači, razmišljali smo, nećemo raditi ništa na pola, idemo probati ostvariti suradnju, pa kako će ona biti. Nikome se nismo nametali, znači nikome nismo došli, vi to morate, nego smo ih zamolili, predstavili projekt. Ako ste zadovoljni s tim, idemo nastaviti dalje. Ako niste, nema problema, nema nikakve ljutnje. Do sad nismo s nikim prekinuli suradnju, ali evo svake godine se nove škole zapravo prijavljaju. Ste doživjeli da vas traže, je li tako? Pa da, evo ga. Znači, čuje se vjerojatno profesori, učenici između sebe razgovaraju, znači prenose ta iskustva i svaka godina, osobito u natječaj, sve više škola, sve više učenika, velim. A radovi su, mogu reći, vrhunski, osobito recimo radovi učenika srednjih škola,
da su radovi koji mogu, evo, mi ih polako prikupljamo, stvaramo neki fundus. Evo, za 4 godine, kao bude 10-godišnjica ovog projekta, nadam se da ćemo toliko poživjeti i da ćemo se održati, napraviti jednu izložbu, znači samo nagrađenih radova, onih najboljih. Koji se ne bi posramili ni mnogo ozbiljni umjetnici, je li tako? I likovni i literarni. Što kažete, profesorice? Definitivno. Naime, osim Marte i Tamare, ja bih spomenula da smo ove godine iz naše škole još dvije učenice su dobile drugu i treću nagradu. Mm-hmm. To su Laura Završki iz prvog razreda gimnazije i Elena Matejaš iz drugog razreda upravnih referenata. Djevojke su isto tako napisale literalni rad. Jedna je napisala jednu priču, a druga pjesmu. A spomenula bih također još pred prošle godine dvije naše učenice koje su isto napisale zanimljive literarne radove. Dotične učenice su vam bile i na državnom natjecanju iz Lidrana, mm-hmm, i doista su vrhovne, ono baš vrhunske majstorice riječi. Eto. Da. Tako da je to stvarno Tamara Jakopović, Gabriela Rogan, to su bila stvarno krasna djela. Mislim, danas, sutra kad se bude napravio jedan katalog, da je to zanimljivo za pročitati. I svakako trebamo o njima govoriti, o tim vrijednim učenicima. Tako. Koji zaslužuju pažnju i u našoj emisiji zaslužuju pažnju da se o njima zna, da se o njima čuje, mladim ljudima koji na tako lijep, pametan i način promišljaju i razmišljaju evo i o najnovijoj hrvatskoj povijesti, a inače o životu, o svemu inače, i da su tako lijepo pismeni i obrazovani, zar ne? Tako. Gospodine Pavlović, koliko je vama, evo još za kraj, ovaj razgovor privodimo kraju, koliko je vama inače osobno satisfakcija kada organizirate ovaj projekt, to vam je motiv da radite dalje, da uključite i druge. Možete li još neke branitelje uključiti iz vaše udruge, koliko su oni zainteresirani, koliko ih može potaknuti ovakve priče, ovakve nagrade? Pa evo ga, naravno da ovo sve, uspjeh ovog projekta i ovih projekata budi ponos u svakom članu udruge, osobito, mm-hmm, prvenstveno članu udruge. U meni budi ponos, umor je to, umoran si od sve te pripreme, od odrađivanja tog posla, ali kad je sve gotovo, onda osjetiš samo zadovoljstvo kad je, recimo, završi ona svečanost dodjele nagrada, kad je sve gotovo i kad možemo sjesti i popiti tam jedan sok, gemišti ili bilo kaj drugo, ovoga, da moramo zadovoljstvom pogledati za sebe i reći, evo ga, ovo je vrijedilo. Idemo dalje. I čim završi ovogodišnji projekt, mi krećemo, dakle, već planiramo. Jer to je projekt koji traje 365 dana u godini. Znači, nema prekida, nije to ono jednodnevni projekt. To je projekt koji stvarno traje. Se priprema i zapravo rezultati su itekako vidljivi. Ono što već godinama očekujemo, a napokon bi htjeli da se to ostvari, to je da napokon taj projekt dobi onu potporu koju zaslužuje i da ne moramo više, mm-hmm, moliti, nego da jednostavno na temelju naših rezultata da dobije neku svoju satisfakciju. A svakako je velika satisfakcija i sve ono što ste prošli, onda i velebiti i sve ono što ste prošli poslije kao specijalce ima svoj smisao. Hvala lijepa, evo, naše vrijeme je, sigurno su ovo lijepe priče, vrijedne priče, želim vam puno uspjeha i vama, a i ovim mladim ljudima da tako nastave, da budu lijepi, pametni, obrazovani i da tako nastave i u daljem školovanju. Hvala vam lijepa još jednom što ste bili gosti emisije Veterani Mir.